Dakle, ljudi, 16. 7. jula, srpnja, kako god se zove taj mjesec, Led 3 dolazi po treći put na OK Fest. A to je najbolja pozivnica svima vama da se pridružite nama na tom festivalu koje zaista je nešto jedinstveno. Tako da, ljudi, OK Fest 2022. Pored svih ostalih super izvođača, stiže vam i Led 3.